Ja sam Anita Frajman, vaša doktorica sreće, a u ovom videu ću vam kratko predstaviti izazove kojima sam se bavila u knjizi Hrabrost na putu sreće, 12 izazova napuštanja zone komfora i kreiranja sretnog života. Snimit ću videe za svakog od ovih izazova posebno jer smatram da je to izuzetno važno i da vam može pomoći za vaš život i da će vam to služiti za vaše uspjehe i kao motivacija. A u ovom ću vam videu samo kratko proći kroz svaki od njih kako biste znali o čemu se radi, kako biste ukoliko kupujete knjigu znali što kupujete, ne kupili mačke u vreći, a na mojoj web stranici također www.doktoricasrece.com imate i besplatno prvo poglavlje knjige u kojem možete vidjeti stil kako je knjiga pisana, sadržaj i sve ostalo. Dakle, nakon ovih nekih uvodnih razmatranja, predstavljanja i objašnjavanja što je to zona komfora, u prvo se poglavlje, to je prvi izazov, zapravo se bavi sa zdravom sebičnošću i sadašnjim trenutkom. Kako sam ja otkrivala zapravo te neke stvari u svom životu i kako sam poboljšavala svoj život, shvaćala sam da je ključan faktor koji mi treba da bi uopće ikakve korake napravila dalje u svom životu bio vrijeme. I da nije sebično ukoliko želim se ja dobro osjećati prvo, a tek onda neke druge ljude staviti na drugo mjesto i još uvijek stići imati vremena za njih, i kako je važno znati biti u sadašnjem trenutku, a ne živjeti u futuru. Jer ja sam uvijek svoj život stavila nekako u futurističko stanje, u sve silne obveze koje trebam napraviti i slično, a kada sam osvijestila koliko je važno biti u sada i znati biti u sada i što je to zapravo zdrava sebičnost, moj se život preokrenio iz temelja. Drugi izazov zove se dijeta ekrana i medija. U tom sam izazovu govorila kako sam 2015. godine izbacila televizor zapravo kompletno iz svog života i kako je to jedna od najboljih odluka koje sam ikada napravila. Tada je bilo svega nekoliko ljudi u mom životu koje sam poznavala, koji nisu imali televizor zapravo u svom stanu, ali danas sve češće susrećem ljude koji mi govore kako nemaju televizor ili ga imaju, a na kraju ga uopće ne gledaju. Evo, igram slučaja, s obzirom da sam nedavno radila neke preinake u stanu, i ja sam ubacila televizor u stan, ali sa isključivim ciljem gledanja YouTube kanala, dokumentarnih sadržaja i nekih emisija koje mene zanimaju, kako bi imala veći ekran, da ne moram na malom tabletu zapravo gledati sadržaje koje me zanimaju. A iskreno da vam kažem, ove standardne televizijske programe ne znam čak još niti upaliti na televizoru, a mislim da neću ni saznati kako se to radi. Dakle, izazov jedan, zdrava sebičnost, izazov dva, dijeta ekrana i medija jako su povezani, jer kad uzmete jedan dio ekrana iz svog života van, kad se stavite na jednu zdravu dijetu ekrana i medija, dobijete jako puno vremena. Vremena u kojem stignete analizirati svoj život, vremena u kojem možete vidjeti tko ste to vi, kojim putem idete, kojim putem želite ići, kamo želite stići u svom životu. Sve su to ona neka pitanja koja muče, ja bih rekla, sve ljude u nekoj fazi života, ali kao da nemamo dovoljno vremena da na njih odgovorimo. Zapravo, kad maknete malo ekrane, ne mislim da ih morate maknuti u potpunosti, i sama evo na ekran snimam moje video i sama koristim kompjuter svaki dan u svom poslu i to je normalno, ali da ih trebate koristiti u ograničenoj mjeri na pametan način, to je također točno. A svo ostalo vrijeme koje dobijete iskoristite zapravo za neke druge stvari koje su vama važnije. Zatim sljedeći izazov broj 3 zove se duhovna potraga. Ja sam zapravo cijeli život išla u crkvu, odgojena sam kao religiozna osoba, kao katolik, kršćanin. Drugim riječima, nisam previše preispitivala druge religije ili dogme. No, nekako mojim samim razvojem i nekim prekretnim trenucima u mom životu počela sam postavljati pitanje na koje mi zapravo crkva u koju sam ja išla nije davala adekvatne odgovore. Moje daljnje kopanje i istraživački duh koji mi nije dao mira zapravo me nagnao na to da shvatim, dosta kasno do duše, ali evo, nije da se s tim ponosim, nekako gledam bolje ikad nego nikad, da shvatim razliku religije i duhovnosti, da shvatim da to dvoje nikako, ali baš nikako nisu istoznačnice i da je jedno biti religiozan, drugo biti duhovan, pa sam o tome sve opisala u izazovu broj 3. Nakon toga kreće izazov broj 4, praksa duhovnih tehnika, odnosno podizanje vibracije. Davno je još Einstein rekao da je E jednako mc na kvadrat, odnosno da je energija jednako masa puta konstanta kvadrirana, prema tome sve što zapravo ima masu je energija.
Dugo mi je trebalo i te koncepte zapravo da shvatim, da pokopčam u svojoj glavi, da prihvatim, ajmo reći, nešto što nije tada bilo konvencionalno. Danas, nakon što recimo još neke 10 godina radim na sebi, je to puno lakše zato što puno veći broj ljudi priča o takvim stvarima. Više nije neobično reći riječ vibracija, frekvencija, meditacija, opuštanje uma, kao što je to bilo nekada prije. Tako da mislim da je i od izuzetne važnosti da nađete neku od tehnika koja će vama pomoći, koja će vam služiti, koja će u ovom ludom životu u kojem danas živimo omogućiti vama da vi nađete svoj mir, svoje ono mirno mjesto pod suncem i da živite naravno bolje živote. Zatim sljedeći dio je svakodnevno opuštanje uma. Ja sam osoba koja sam navikla cijeli život puno raditi. Ljudi koji me poznaju često kažu: Dro, kad ti to sve stigneš u životu? S jedne strane sam ponosna na to jer sam tako odgojena, zato što sam svašta stigla u životu napraviti, svašta sam uspjela napraviti od privatnog, znanstvenog i tako dalje, imam neku karijeru i sve, ali s druge strane, da vam budem iskrena, sve to ima i svoju drugu cijenu. To ludilo i ta brzina života uzme svoj danak i ukoliko se ne znate opustiti, ukoliko ne znate naći vrijeme za sebe nekoliko minuta, to može biti kobno za vaše tijelo. Pričala sam već u nekim videima o stresu, učincima akumuliranog zapravo stresa i straha koji nam se nameće i kroz to sve skupa kako se možemo razboljeti i upropastiti doslovce svoj život. Tako da je ključno svaki dan odvojiti to neko vrijeme za sebe, odvojiti vrijeme za opuštanje uma, jer zapravo um ima nekoliko moždanih valova u kojima radi, što vjerojatno i znate. Dakle, od onih beta valova u kojima smo sad trenutačno ja kad sam jako budna i kad pričam tu u ekran, pa preko onih idućih valova koji su alfa kad se već polako malo smiruje, pa do teta valova kad spavamo i kad zapravo je naše tijelo spava, um je budan, pa sve do delta valova koji karakteriziraju neprosvjetljene osobe koji su kontinuirano tim valovima. Dakle, koliko smo stalno u beti, koliko smo stalno hiperaktivni, stalno razmišljamo, ne stigne se naše tijelo odmoriti, nema dubokog sna, nema prave regeneracije našeg sustava. Naravno, to nije dobro, ne moram to govoriti, to je svima jasno. Zbog toga je ključno naći načine pomoću kojih ćemo spustiti malo moždane valove tijekom dana, dati tijelu malo predaha, dati umu malo predaha, da se resetira i da prikupimo energije za sve ono što nas dalje čeka. Zatim sljedeći izazov su zdrave odnose s obitelji s koje dolazite. Kažu da mi sami pri rođenja biramo svoje roditelje. Sad, tko to vjeruje, tko ne vjeruje, sami se to proučavajte i birajte svoju istinu. U svakom slučaju roditelji su nam jedne bitne uloge u životu, jer kad pogledate u prvih 5 minuta našeg života dobijemo i ime i nacionalnost i dobijemo religiju kojoj pripadamo, religijsko opredjeljenje, bez da nas je iko išta, možemo to tako reći, puno pitao. Drugim riječima, sve nam je to datost koju dobijemo od naših roditelja. Roditelji su nam čim se rodimo, dakle, moralni autoriteti. Ne samo moralni, nego svaka druga vrsta autoriteta je roditelj. Sve što znate o životu, kažu vam roditelji u startu. Da vas uče da je ovo ovdje zelena boja, vi biste rekli zelena boja. Naravno, vremenom biste shvatili da je to bijelo, ali u startu biste zapravo imali drugačiju vrstu indoktrinacije. Znam puno ljudi koji sa svojim roditeljima ne razgovaraju neko vrijeme ili cijeli život. Znam puno toksičnih obitelji u kojima odnosi ne valjaju. Mislim da je to izuzetno važna tema. Mislim da je jako teško pobjeći od svojih roditelja, niti da je to u suštini moguće, da možete na drugi kraj svijeta otići. Nosite sebe sa sobom, nosite te izazove. Često dok ne riješimo te naše izazove sa roditeljima, zapravo projiciramo takve odnose i s drugim ljudima, to jest privlačimo sebi druge ljude koji će biti vrlo slični onome kakvi su bili naši roditelji. Bez obzira jesu li vaši roditelji u datom trenutku živi ili ne, na vašem odnosu s njima možete i trebate poraditi, a kako to sve napraviti, nudim rješenja ili barem neke prijedloge u izazovu broj 6. Sljedeći izazov broj 7 zove se inspirativno roditeljstvo. Ovo je nešto što mi je zaista bilo zadovoljstvo napisati, pa i čast, jer imam sina Mateja koji je sada 6 godina i koji potvrđuje zapravo sve ono što sam od uvijek znala. Neću puno govoriti kako ga odgajam, bit će dovoljno videa na tu temu, ali samo ukratko da vam kažem da sam cijeli život dok nisam imala dijete slušala svoje prijateljice kako govore izjave poput: moje dijete jede čokoladu i to je tako i on ti voli čokoladu, ako ne dobije čokoladu onda vrišti.
Nisam ja kriva kad on ide spavati u 11:30, to je takvo dijete. On jede samo flipsave i čipse, ti do njemu ne možeš maknuti. Njega ne zanimaju neke igrice koje razvijaju mozak, on samo naganja autiće. Dakle, takve izjave meni nikad nisu bile normalne, nikad ih nisam prihvatila kao nešto što je ok. I sama sam sebi rekla, pa vidjet ću kako će to biti. I oni su mi svi govorili, da, kad ti budeš imala svoje dijete, lako ti je sad biti pametan, vidjet ćeš kad dobiješ svoje, kad ovo, kad ono. Evo, hvala Bogu, moje dijete ima 6 godina, kao što sam rekla. Ja sam to sve naravno vidjela kao i svaka majka među vama ili tata, znači o čemu pričam. I vrlo ponosno mogu reći da nemam takve standardizirane izazove kakvi drugi govore i da sam si potvrdila ono što sam i prije mislila, to je da se djeca ne rađaju s takvim potrebama, nego da je isključivo sve na nama kao na roditeljima. Naravno da ovo nije jednostavno, da su djeca naša ogledala, da ja imam isto hrpu izazova u ovom području, ali ih dakle odgovorno rješavam, pristupam njima, suočavam se s njima i na taj način zapravo pokušavam svaki dan biti bolja mama nego jučer, a lošija nego sutra, odnosno najbolja što u datom trenutku mogu biti. Zatim sljedeći izazov je istinsko partnerstvo, to je broj 8. U današnje doba kada se 50% brakova i više od 50% kako u kojim dijelovima svijeta rastaje, pa evo i sama sam nažalost opet na toj statistici razvoda brakova, mislim da je zapravo pravi trenutak govoriti o istinskom partnerstvu, što bi to partnerstvo trebalo biti, kako živjeti bez da gušimo drugu osobu koja je pored nas, kako živjeti da ne vampiriziramo, da ne krademo energiju našem partneru, da nađemo zajedničke stvari, zašto se uopće danas udajemo, kakve vrste brakova postoje, jesu li motivi zapravo iskreni ili nisu, jesmo li spremni za ulazak u brak, znamo li što to uopće znači, koje to posljedice vuče sa sobom i tako dalje. Nekad su ljudi znali reći da tko sam to ja da im govorim savjete o braku ako sam se i sama rastala. Ne vidim zašto bi to bio problem, dapače mislim da imam vjerojatno više iskustva nego neki koji unatoč zaista lošim odnosima, unatoč zaista nekim stvarima koje su već lagano i zakonski upitne, ostaju u lošim brakovima, nemaju dovoljno možda financijskih sredstava, nemaju dovoljno drugih zapravo stvari koje im trebaju da bi napustili taj brak. Tako da to što se neko rastao mislim da nije mjera više ili manje da govori o braku, o generalno sklapanju brakova i razvodima, nego netko ko nije imao razvod braka iza sebe. Tako da bitno kako ta osoba razmišlja, bitno na koji način danas funkcionira, može li vam nešto pametno reći, ono što će vam rezonirati i što se vi možete lijepo spremiti u vaš džep za budućnost. Sljedeći je izazov poticajna prijateljstva i poznanstva. Danas živimo u doba kada je prvo prijateljstvo totalno dobilo neke drugačije definicije nego prije. Imamo milijarde prijatelja na Facebooku, virtualnih prijatelja. Pravo prijateljstvo danas je, ja mislim, doista rijetkost jer živimo u doba koje je izazovno i po tom pitanju. Imamo jako puno ljudi s kojima se družimo, vjerojatno koji su samo tu neka brojka, neka forma, jer evo, ne znam, vjenčat će se od neke sestrične, neko tamo, pa ide da mi idemo, mi smo rodbina, ne da nam se ići u svatove, joj, moramo sad dati neki poklon, nemamo novaca, onda gledamo jesu oni bili nama, nisu bili nama. To je današnja realnost, koliko točno kuna je koliko vam dao da vratimo, da ne bude premalo, da ne bude previše. To su sve neke forme od odnosa, ili moram ići na taj sprovod, ili moram ići, ne znam, na neku proslavu, neko krštenje, moramo ići na neke rođendane na koje nam se ne da. To sve skupa, ljudi moji, je totalna besmislica. Roditelje, barem evo tu na ovom planetu, ne biramo u smislu kad već došli smo, već smo ih valjda odabrali prije, ali prijatelje biramo i ljude s kojima provodimo svoje vrijeme, s kojima dajemo najdragocjeniji dio kojeg imamo ovdje, a to je vrijeme, možemo birati. Zašto bismo se patili sa odnosima koji nam ne odgovaraju? To sam htjela osvijestiti u ovom izazovu zapravo, koji je ovdje broj 8, kako biste prijateljstva i poznanstva imali stvarno ona neka poticajna, a ne samo forme radi da stoji neko zrno na papiru ili zato jer ste još dugo prijatelji pa sad nema smisla to prekinuti. Ok, prekinuti. Neki ljudi nam dođu na duge staze u život, neki nam dođu na kratke staze, neki budu tu samo jednu kratku dionicu i to je sve u redu. Izazov broj 10 je raditi ono što volite. Današnje doba kad mnogi nemaju posao, možda je malo suludo ljudima govoriti radite samo ono što volite. Ali doista, kad radite ono što volite, mnogi kažu u stvari ni ne radite,
zato što je drugačiji totalno pristup poslu kad ste nešto motivirani, kad imate svrhu, kad imate svoj smisao. Recimo, ja volim svoj posao na fakultetu, kad stanem pred studente, to sam ja sam predavač, volim pričati, volim prenositi znanje, to je moja priča. Tako da s tim nemam problema, nemam drame, nemam izazove, nemam nekih poteškoća. Ali ako radite ono što ne volite, naravno posao je teret. To se ne može dogoditi preko noći, da vam sad kažem, ako niste poslom zadovoljni, svi kolektivno dajte otkaz sutra. Naravno, to baš ne ide tako, rijetki će to napraviti, neki doista i naprave, ali treba zapravo poraditi na sebi da vidite tko ste zaista vi, što zapravo želite raditi, polako osvještavati koja je vaša svrha, koja je vaša rijeka u kojoj se vi najbolje snalazite, najbolje plivate, koje je to područje u kojem ste vi kući. Kad to budete našli, a kroz knjigu ćete već naći do ovog dijela, dođete vjerojatno neke informacije više o sebi, bit će vam vjerojatno jednostavnije pogledati sebe u ogledalo jasno i reći što je ono što vi zapravo želite raditi, koja je vaša svrha, gdje možete doprinijeti svijetu na najbolji mogući način. Zatim sljedeći izazov je briga za fizičko tijelo, povezan je sa sljedećim 12. izazovom o hrani. Dakle, ovdje govorimo o svim onim stvarima koje naše tijelo treba. Jer naše tijelo, ja volim gledati ovdje kao na rent-a-car. Sve religije svijeta danas zapravo govore kako mi živimo vječno i vjerojatno većina vas to i vjeruje. Tako da ovo je samo rent-a-car vozilo kojeg smo posudili dok smo ovdje na zemlji, ali vozilo u koje, kako da vam kažem, ne bi bilo lijepo da nam smrdi, da nam bude neuredno, da ima smeća unutra. Niko ne voli auto koji je prljav, ofucan i koji se ne održava. Isto tako i naše, dakle, ovo fizičko tijelo, fizičko vozilo potrebno je održavati. Ljudi to opet u brzini života počesto zaborave, tako da im nije naglasak, ajmo reći, stavljen na to da se brinu o sebi, o svom tijelu, a tijelo je naš hram. I jako je pogrešno ukoliko ga zanemarimo, jer nam se to sve naravno vraća i to višestruko i to vrlo brzo. Tako da sam u ovom dijelu opisala neke od stvari koje bi bilo korisno raditi, poput tijelovježbe, naravno što je dobro znate, možda neke relaksacije smijehom i ostalih stvari koje će vam pomoći. I u konačnici 12. izazov, dakle onaj s čim završava knjiga, je konzumiranje energizirane hrane i žive vode. Ovo je izazov iz knjige koji je nekako najviše, ajmo reći, zaokupio možda javnost. Ja to doista nisam očekivala jer sam navela po meni u knjizi i neke druge teme koje su dosta intrigantne i koje bi ljude vjerojatno motivirale na promjene. Ali nekako se pokazalo, evo, kroz vrijeme, kroz nekoliko godina kako je knjiga na tržištu, kako je hrana i taj segment daje prehrane zdravog načina života, nešto što ljude doista jako zanima i nešto na čemu su, prvo rekla bih to tako, spremni raditi. Upravo iz tog razloga počela sam održavati različite radionice na temu prirodne prehrane, to je sirove hrane, to je ono kako se ja većinski hranim. I napravili smo brojne promjene, mogu vam reći. Vidim da je poprilična potreba zatim na tržištu danas, da ljudi žele napraviti neke iskorake, da su svjesni da današnja industrijska hrana koja se radi, način na koji se hrana radi, kako se iskorištava okoliš, nije ispravan. Naravno, sva ekonomska znanja koja kao profesorica ekonomije na fakultetu imam su mi itekako poslužila zbrojiti 2 i 2, odnosno posložiti kockice u ovom kontekstu i iz ekonomske perspektive i shvatila sam da nešto radikalno moramo mijenjati. U svim tim velikim promjenama koje sam ja radila od 2015. godine, recimo na ovamo, najveća vjerojatno promjena je bila i hrana. Tu sam uspjela najveći dio ljudi inspirirati na pozitivne pomake koji se vrlo brzo reflektiraju na njihovo zdravlje i opće zdravstveno stanje. Tako da sam pokrenula jedan poseban projekt koji se zove 3H Food, 3H hrana. Pod H se odnosi Happy, Healthy i Hedonic. Više o tome možete pogledati na mom YouTube kanalu, na web stranici. Možete se informirati da vidite što taj koncept znači, a imate i poseban video na tu temu. Evo, dragi moji, ovo je bio malo duži video u kojem sam htjela detaljnije pojasniti što ja to smatram da su izazovi današnjeg života, stvari s kojima se svi moramo suočiti, koje su na neki način univerzalne za sve nas na svijetu, neke teme koje nas bockaju, koje nas žuljaju,
koje su standardne za nas ljude, rekla bih tako, ali to su sve one stvari koje možete riješiti, iz kojih možete izaći van sa promjenama, sa osvještavanjem u kojem se od ovih područja koje sam sad navela nalaze zone komfora, sa jasnom odlukom da vi nešto hoćete promijeniti. I onda ukoliko imate odluku, malo hrabrosti, krenete u akciju, stvari će se same od sebe početi rješavati. Zato se baš knjiga iz ove Hrabrost na putu sreće će vam trebati zrno hrabrosti u svemu tome. Ono po čemu je knjiga još posebna je to što imate jako puno QR kodova, odnosno Quick Response kodova koje možete tabletom ili mobitelom lagano skenirati, a imate na kraju svakog poglavlja popisano linkove na koje ti kodovi vode, tako da možete pogledati sve one stvari koje su mene inspirirale na mom putu sreće. Jer ja sam ipak znanstvenik po prirodi i znanstvenica u podlozi, tako da sve što mi neko kaže, tu mi uđe, tu izađe, kratko se samo zadrži, tek toliko da ja to procesuiram i istražim. Drugim riječima, sve volim provjeriti, ništa ne volim vjerovati. Tako i vi sami, nemojte ni meni ništa vjerovati, čujte neke informacije, pogledajte za koje ste u datom trenutku spremni, tragajte, istražujte, a evo one stvari koje su meni pomogle na mom putu, koje sam ja istraživala, ja sam u svoju knjigu i popisala. Javite mi svoje komentare u knjigu budete čitali, bit će mi drago, uvijek mi je drago čitati pozitivne komentare ljudi i sugestije koje onda rado uvrstim u neka buduća izdanja, tako da svima bude što više koristi, da ja služim vama, da vi služite meni i da napravimo bolje i sretnije društvo za sve nas.